Dobrodošli u vođenu meditaciju, postignite vibraciju želje. Svrha ove meditacije je da nekoliko minuta vibrirate kao da je vaša želja već ostvarena. Manifestacije se i događaju tada. Manifestacija se dogodi kada se naša vibracija u fizičkoj realnosti podudara s vibracijom vibracijske realnosti. Udobno se smjestite, sjednite ili lezite. Svakako preporučam da ovu meditaciju radite sa slušalicama za bolji i kvalitetniji dojam. Dišite polako i duboko. Opustite se. Stavite fokus na svoje disanje, osjećajući kako se sa svakim izdahom sve više opuštate. Ovo su trenuci kada ništa ne trebate raditi. Ovo su trenuci samo za vas. Opustite svoja stopala. Osjetite kako se stopala opuštaju, prsti i pete. Opustite zglobove. Osjetite kako se vaši listovi opuštaju, cijele potkoljenice. Opustite koljena. Opustite natkoljenice, prednju i stražnju stranu natkoljenica. Prsti, pete, stopala opuštena, zglobovi opušteni, listovi, koljena i natkoljenice. Opustite stražnjicu. Osjetite kako se stražnica opušta. Kako se vaši kukovi opuštaju i cijela zdjelica. Dišući duboko i opušteno, sa svakim izdahom vaš cijeli donji dio tijela sve je opušteniji.
opustite dlanove, opustite prste i zglobove ruku. Opustite podlaktice. Osjetite kako se vaši laktovi opuštaju. Opustite nadlaktice. Prsti, dlanovi, zglobovi opušteni. Podlaktice, laktovi i nadlaktice. Ruke potpuno opuštene. Dišući, osjetite opuštanje trbuha i prsa. Osjetite kako se u ritmu disanja opuštaju vaš trbuh i prsa. Opustite donji dio leđa. Osjetite olakšanje u donjem dijelu leđa. Od donjeg dijela leđa osvijestite opuštanje cijelih leđa prema ramenima. Osjetite kako se opušta kralježak po kralježak, sve do ramena. Opustite ramena. Izdišući, osjetite olakšanje opuštanja ramena. Sve otpustite što ste tu zadržali. Ništa vam to u ovom trenutku ne treba. Opustite ramena. Promatrajte kako sa svakim izdahom ramena će biti još dodatno opuštena. Kako opuštate ramena, cijelo tijelo je još opuštenije. Opustite vrat. Opustite tjeme.
opustite uši. Opustite čelo. Opustite obraze. Opustite usne i vilicu. Opustite oči. Potpuno opustite mišiće očiju. Vaše cijelo tijelo sada je potpuno opušteno. U ovim trenucima osjećate predivnu toplinu na svom tijelu. I odjednom vidite da se nalazite u prelijepom vrtu. Stojite na nogama i osjećate travu pod nogama. Bosi ste. Proživite taj prelijepi osjećaj. Sunce sija, predivan je proljetni dan. Temperatura taman kakvu volite. Boje oko vas neopisive. Gdje god pogledate, vidite ljepotu. Boje, sunce, mirisi, zvukovi, sve je nestvarno lijepo. U daljini vidite bijelu svjetlost, kao da vas zove. Krenite prema njoj, uživajući u svakom trenutku puta do tamo. Upijajte osjećaj trave pod nogama. Upijajte zvukove prirode i života, boja i mirisa. Osjećate se predivno. Osjećate se sigurno. Osjećate se uzbuđeno i radoznalo. Kako se približavate svjetlu, vidite da se u njemu kriju troja vrata, predivna bijela vrata.
poviše svakih vrata nešto piše. Poviše prvih vrata piše zdravlje. Poviše drugih vrata piše ljubav. Poviše trećih vrata piše novac. Znate da ovog trenutka možete odabrati koja vrata želite otvoriti. Odaberite jedna vrata. Približavate se odabranim vratima, stavljajući ruku na kvaku i otvarate vrata. A unutra spektakl. Upravo ulazite u vašu vibracijsku realnost, gdje je sve ostvareno u tom segmentu koji ste odabrali. Čim ste ušli kroz ta vrata, tu stoji jedna mala klupa. Sjednite na nju. Sjednite i promatrajte. Promatrajte sebe u toj vibracijskoj realnosti gdje je sve što želite ostvareno. Eno vas, pogledajte se. Pogledajte kako ste sretni. Što vidite? Kako izgledate? Kako se osjećate? Što radite u ovom trenutku, tako sretni i ostvareni? Da li nešto radite? Da li negdje idete? Da li je netko pored vas? Što je drugačije sada u vibracijskoj realnosti od onoga u vašoj fizičkoj? Što je drugačije kada ste ostvarili svoju želju? Osjetite svoju sreću, sebe gledate.
a u ovom trenutku vi ste sami sebe primijetili. Vi iz vaše vibracijske realnosti vidjeli ste sebe na klupi i prilazite sami sebi. Ustajete se uzbuđeno sa klupe jer vidite da dolazite sebi u susret. Postoji li razlika u emocijama između vas iz fizičke realnosti i vas iz vibracijske realnosti? Ili ovog trena vibrirate podjednako? Pogledajte sebe. Pogledajte sebe ostvarene, sretne, zadovoljne, ispunjene. Vaše vibracijsko ja je došlo ispred vas. I znate da vam želi nešto reći. Vi iz vibracijske realnosti imate poruku za sebe. Čujte je sad. A sada osjetite zagrljaj vas i vas. Osjećate li da ste jedno? Vrijeme je da se vratite u svoju fizičku realnost, ali posve drugačiji. Krećete prema vratima, odlazeći na kratko, jer znate da ćete se uskoro vratiti u istu tu vibracijsku realnost, ali svjedočeći joj u svojoj fizičkoj realnosti. Izlazite i ponovno ulazite u najljepši vrt na svijetu. Zatvarate za sobom vrata, još jednom gledajući sva troja vrata. Ljubav, zdravlje i novac. Znajući da možete ući kad god poželite, u koja god poželite. Ne da vidite što se tamo događa, već da vidite što vas čeka.